neminovno kreće ka vječnosti. Čuli smo riječi koje će opredijeliti u našu vječnost. Ako ih budemo slušali sa punom pažnjom srca, one će srcu i darivati život vječni, jer ove riječi Gospodnje, one jesu život, jer izviru iz onoga koji jeste život i mi kad ih slušamo, mi se njima zapravo pričešćujemo. Ali obzirom da su Božje i da su živonosne, treba da ih slušamo sa posebnom pažnjom. Čuli ste kako ih Gospod naziva sjemenom. Svaka Božja riječ u sebi nosi vječni život u odnosu na nas kao potencijal. Ako ih sa pažnjom srca u pripremljenoj zemlji srca budemo primili, onda će se pokrenuti procesi živonosni, plodonosni. Sila božanskog sjemena, božanskih energija, božanskog života zakvasit će naše srce i ono će da raste, da se razvija i da bude sposobno, kadro i moćno da naslijedi život u carstvu nebeskom. U isto vrijeme čuli smo kako Gospod skreće pažnju na ono što je nepoželjno u odnosu na njegovu riječ, a tamo vidimo kategorije onih koji iako slušaju tu riječ, a mi smo u nekoj od tih kategorija zasigurno, jer to je božansko otkrovenje i to je tako, ne trebaju nama posebni analitičari i psiholozi da nam tumače tajne života. Imamo onoga koji jeste život i koji jedini zna šta je život i kako se on stiče. I kaže da ima onih da će sjeme riječi Božje padne, ali je kao pored puta palo. To je onaj svjetski način života. Kad živimo u neposrednoj blizini tih svjetskih koridora, karavana, širokih autoputeva. I čovjek ako čuje tu riječ, ne može ona dugo da se zadrži, jer one vranovi jastrebovi, odnosno ptice iz podnebesja, demoni lako to otmu od čovjekove pažnje, od njegovog života, jer je blizu je puta, mnogo se tu gazi, mnogo je tu isparenja, mnogo je tu, recimo, svjetskog smoga. Opet ima tamo gdje je plitko, istina ima zemlje, ali je ispod blizu kamen, pa ono i krene nešto da klija, nešto se malo i desi, neka promjena, ali korijen nema mjesta za sebe, ne može da dopre do srca i onda uvedno, ne ide. Treći je opet primjer riječovi žive u mnogo briži, pa i brige ovoga svijeta, kako to strašno zvuči u Svetom evanđelju, bukvalno u uše. Mnogo bliži je metežnost, ta jedna danas opšte prihvaćena jurnjava. I sve su to, dakle, kategorije onih koji istina slušaju riječ Božju, kao što smo se i mi danas ovdje sabrali, ali to ne garantuje da će ona biti primljena srcem, jer ako naše srce nije pripremljeno da je čuje, ono neće ni odreagovati onako kako treba da odreaguje jednom suštinskom, blagodatnom promjenom, kako su odreagovale srca ovih ovdje naših svetitelja,
vaistinu Božje. Čuli su riječ, primili u srcu i dali plod. I vidite kako je duhovno, kako je pun grozd ovoga hrama, miomirisnog grožđa koje je više na vječnost. Čak se i u fizičkom prostoru hrama, evo jutro sedim ovdje u oltaru, pa ima taj, dozvolite mi da se tako izrazim, šmek vječnosti. To imaju naše drevne zadužbine, jer se u ovom hramu Sveta liturgija vjekovima služi. Dakle, potrebno je da nam nešto gane srce, da ga probode, da ono pokrvari pažnjom i ljubav. Evo danas proslavljamo i sjećamo se rimskog kapetana Longina. Drugo je važno da ga povežemo i sa domaćinom ove svete obitelji, velikim apostolom i evanđelistom Jovanom Bogoslovom. Obojica su bili pod krstom Gospodnjim. Sveti Jovan je svojim očima gledao Longina kako kopljem probada rebro Gospodnje i kako odmah iziđe krv i voda. I onaj koji vidje, posvjedoči ovo i istinito je svjedočanstvo njegovo. Sveštenici naše crkve uvijek u onom liturgijskom činu takozvane proskomidije su pripremne radnje za svetu liturgiju i danas i na ovoj liturgiji sveštenik je uzevši koplje koje simbolizuje to Longinovo koplje, izvršio tu jednu Bogom zapovjeđenu radnju. Vrlo važno to da znate. I u agnecu, dakle onom komadu hleba, koji je predložen da u liturgiji bude Duhom Svetim pretvoren u samo Hristovo tijelo, on uzevši koplje, probada ga i izgovara upravo te riječi. Ovo je jako bitno da znamo, zato što se mi ovom liturgijom, braći i sestre, bukvalno uključujemo u te događaje. Ne samo kao posmatrači koji odlaze i posjećuju svetu zemlju, dok se odlazilo, prošlo je vrijeme turističkih pohoda na svetu zemlju koji je bio je, sile nebeske su se pokrenule, sad valja zauzimati pozicije tamo gdje jesmo, jer neće biti više vremena za skitnju, nego ko je u duhu i u rovu pokajanja, taj neka u njemu ostane, ko živi u zabludi, apokaliptični plamen provjerit će njegovo nastrojenje i otkriti ima li ga ili ga nema. Ali, bez obzira što nismo u svetoj zemlji, mi se kroz liturgiju crkve, evo i ovdje u ovom manastiru, i u svakom našem manastiru i svakom našem pravoslavnom hramu, tu i u Pirotu, bilo gdje, kroz liturgiju direktno uključujemo, ne kao posmatrači, nije to neki, kažemo, liturgijski safari, razumijete? Mi sad u nekim određenim vozilima prolazimo, znate, kroz neki vremeplov, pa gledamo što je nekad bilo, je to u tome manje ili više uključivanje učestvo. Ovo je direktno uključivanje. I sveštenik, probavši hleb kopljem, izgovara upravo te riječi. Jedan od vojnika probodemo rebra kopljem i odmah iziđe krv i voda. I onaj što vidje, to misli na sebe Sveti Jovan Bogoslov, posvjedoči i istinito je svjedočanstvo njegovo. I onda uliva u putir vino i vodu. Razumijete? Ovaj putir iz koga ćemo se mi, Bože zdravlje, danas pričestiti, on je, braći i sestre, tajanstven, pazite,
Budimo dosledni. Evo koristimo i savremenu tehnologiju, koristimo i vještačku inteligenciju. Evo nas voze neki nepoznati glasovi, skreni lijevo, skreni desno, za 2 km desno, za 5 km lijevo. Mi sve to, brate, vjerujemo, prihvatamo, ništa se ne iščuđavamo, to lako puštamo da bude dio našeg života. I mnogo toga drugo. Pazite, zašto crkvi, Hristovu, Božjoj crkvi oduzimamo takvu mogućnost? Danas na najdirektniji način uključuje u to spasonosno, živonosno, blagodatno polje, kroz liturgijske radnje. Sad, što iza nas ne stoje logistički ili na bilo koji drugi način informatički, tehnološki trendovi, ono što piše na našim uređajima, mi bismo neki više vjerovali da tu stoji, znate, na onoj svjetlećoj reklami neki informatički brand, neka super tehnološka organizacija ili multinacionalna kompanija. Ovako, tradicija, kažemo, to je naša svetinja stara, valja je poštovati, i eto, tu ćemo malo biti obrni okreni, i to je to. Ne, braći i sestre. To je visoka blagodatna, ajde, potrebimo taj izraz, iako nije adekvatan, ali zbog boljeg razumijevanja. Visoka blagodatna tehnologija. To vi, jer smo mi danas ovdje, možda neko od vas i pravio ta prostora, koju možda neka od ovih naših sestara zamjesili i donijele crkvi i predale sveštenu, pretvorit će se na ovoj svetoj službi, ne našom energijom i molitvom, nego silom i dejstvom Boga Duha Svetog u samo tijelu i u samu krv. Ima jedna priča, oprostite, neću da odužim, ali je jako bitno da uvatimo taj trenutak posle i ovako vrijeme osjeti. Ako udahnemo duh vječnosti. Jedan je monah, svetogorski, vrlo duhovno osjetljiv. Još prije nego što će biti hirotonisan u čini sveštenika. Kad je složio čin proskomidije, kad je uzeo koplje i probavši agnec, rekavši te reči, jedan od vojnika probode mu repre koplje. Njega je to toliko ganulo, potreslo, da on više nije bio u stanju da služi liturgiju. Neka čudesna osjetljivost, za njega je to bilo strašno, on sebe nije vidio kadrim da nastavi dalje to da radi. To je za njega bilo preveliko, preuzvišeno, jer je osjetio realnost tog događaja u liturgijskoj simbolici radnji. A to nije ono kao, ajde, nekad je bilo, pa ćemo sad ovako toga da se sjećamo. To je živi život. To se u liturgiji uvijek aktualizuje. I to, braći i sestre, ovo smo istakli, to treba da gane naše biće. Kao Longina, on kad je vidio šta se desilo, kad se zemlja potresla, kamen je popucao, on vidi i kaže, ispovijed, vidite kakva misterologija krsta. Kaže, zaista ovaj vi sin Bož. To je čuveni Longin, počitajte njegovo žitije, potresno je, on je postradao kao mučenik Hristu na jedan čudesan način, njegovo žitije je čudesno. Isti taj rimski kapetan postojao danas, vidite, crkva ga naveliko slavi. Tako i mi, braći i sestre, da bi naše srce bilo kadro da primi Božje sjeme, to je Božju riječ, dakle Božju ljubav, pa i Božje tijelo i krv, posebno važni za pričasnike. Mi se danas nutricionistički mučimo kako se pripremiti za sve to pričašće. Šta jesti, a šta ne jesti, šta piti, a šta ne piti. To su stvari koje nisu nebitne, ali su sekundarne. Primarno je da li mi vjerujemo, da li je naše srce ganuto žrtvom i žrtvenom ljubavlju koja nam se sa krsta otkriva i sa krsta
odnosno iz rebra raspete ljubavi, puni naše čaše života. I mi danas, vjerujte, kad se budemo pričešćivali, mi se pričešćujemo sa tog Golgotskog krsta, sa tom njegovom krvom. Prethodno krštenje je ta voda koja je istekla iz njegovog rebra, to je voda krštenja, koje smo, slava Bogu, već primili, a onda se hranimo njegovom krvlju da bismo bili njegovi i da bi on vajstinu bio Gospod naš i Bog naš. Onda, braćo i sestri, lako ćemo, što veli vladika Nikolaj, lako ćemo, braćo, zaostaviti. Samo kad je vlast smrti srušena, smrtna abed kad je pobjeđena. I onda živimo i pjevamo ove pjesme iskreno i od srca. Neka bi dao Gospod da i mi, ako već nismo, da pripremimo molitvom i pokajanjem svoje srce, da može da primi sjeme riječi Božije, da može da primi duha Božije i da može da primi tijelo i krv Božije, da se tome raduje vječnom radošću još ovdje vremenu. Pa kad Gospod dođe, a doći će vrlo brzo, vjerujte, što kaže otac Serafim Rouz, kasnije je nego što mislite. Doći će brzo, brzo, brzo i da nas zatekne spremne i radosne u tom danu velikog i drugog njegovog dolaska, pa da u vječnosti nastavimo da pjevamo ove pobjedničke i blagodarstvene himne Bogu našem, Otcu i Sinu i Svetom Duhu, Trojici jednosušnu i životvornoj i nerazmjernu. Amin Bože. Recimo se Gospod Bogu carstvu svome, svaka sada i uvijek i u vijekove vjekova. Svećenje episkopa naše Arsenija, sveštenički monaške, i